Draga djeco, pročitat ću vam ulomak iz slikovnice Sveta Lucija Božidara Prosenjaka. Ako vas zanima ova slikovnica, možete ju posuditi u gradskoj knjižnici Ivan Goran Kovačić Karlovac na dječjem odjelu. Poslušajte. Dvije su obitelji zatim živjele za veliki dan kada će se u radosti i veselju združiti u jednu moćnu i bogatu zajednicu. Dva su se prijatelja i njihove gospođe rado posjećivali. Uživali su promatrajući djecu u igri, kako iz dana u dan rastu i stasaju. No u životu se stvari ne odvijaju baš uvijek kako ljudi zamišljaju. Jedne večeri, dok je Lucija u svojoj sobi sklapala ruke na molitvu, iznenada se pojavila njezina majka. Odmah s vrata požurila je svoje kćeri u zagrljaj. Lice joj je bilo blijedo i zaplakano. Lucija je uzdahnula osjećajući da se dogodilo nešto strašno. Hvala.